Admirla Pandić oblači radno odijelo, potpisuje se u knjigu evidencije i sjeda na pokretnu traku. Silazi u zemlju dubine i do 360 metara. Admir je rudar sa 27 godina staža, prvi kopač u Metanskoj jami u koju idemo zajedno sa njim. Nalazimo se oko 300 metara pod zemljom. Ovdje rudari svakodnevno u smjenama rade rukama koje podižu porodice, gradove, sokake. Ovdje se zarađuje hljeb sa 7 kora. Sjeća se Admir svog prvog silaska u jamu. Pa osjećaj je bio težak, neugodan i molio sam Boga samo da što prije izađem iz jame. A danas? Pa danas vjeruj da ne bi izlazio iz jame do penzije iz nekih drugih razloga. Ovaj rudar nam kaže da po povratku s posla svakodnevno slijede zagrljaj sa članovima porodice. Dodaje da je to hljeb sa 27 kora. Neka je kora malo tvrđa, nekad je malo mekša, ali općenito nekad i zagori kora hljeba, ali uglavnom težak je ovdje komad hljeba. Održava taj ljudski odnos, međuljudski odnos i kolegijalnost općenito. Eto. U jami smo dočekali drugu smjenu. Sretno. Slijedi provjera stanja s gasom, a potom raspodjela obaveza. Kakav je osjećaj evo kad siđete svaki dan ovdje? Ma, dobar. Dobar s komaratima. Podijeli se i loša i dobro je. To je to. Na početku je bilo malo teže, bilo je nekog straha, ali već kasnije sve se u normali i nema nikakvog straha, radi se normalno. Simbolika podzemnog života naglašena je kontrastom tame i svjetla. Iako je mehanizacija unaprijedila ovo zanimanje, a jama u Banovićima vrijedi za jedno od najsigurnijih, rudarske ruke i dalje su ključna karika. Priču iz jame završit ćemo tradicionalnim rudarskim pozdravom riječju od životnog značaja za heroje garavih lica. Sretno. Mirela Zonić, BHT1, Banović.